Nadbiskupskoga dvora, da bismo zazivali Božji blagoslov za sve koji su uključeni u pripremanje i izvođenje obnove, koji su preuzeli taj iznimno zahtjevan posao i koji ga prate kao projektanti, stručni savjetnici, prirodani u državnim i gradskim tijelima, izvođači i nadziratelji. Bože, ti si sve stvorio i čovjeka si pozvao da svojim radom surađuje s tobom u velikome dijelu tvoga stvaranja. Mi smo poduzeli posao obnove naše prvostolnice i sjedišta naše nadbiskupije. Udijeli nam svoju pomoć da to djelo dovršimo, da po njemu rastemo u ljudskosti i milosti, te da ono doprinosi rastu naše vjesne crkve i širenju tvoga kraljestva. Po gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, u sve vijeke vjekova.